Dragi sugrađani, pred nama su izazovna vremena koja zahtijevaju zajednički odgovor i promišljanje o trenutnoj situaciji u Ukrajini koja ide prema raspletu i završetku. Sada već pokojni Henry Kissinger svojedobno je kazao: biti neprijatelj SAD-a je opasno, ali biti prijatelj, to je fatalno. Ukrajina prolazi kroz teške trenutke, a procjena broja žrtava dostigla je 500.000 poginulih vojnika, što je nedavno iznio i bivši glavni državni odvjetnik Ukrajine. Uvijek je tu još i višestruko toliko ranjenih. Nedavni ruski raketni napad uništio je ostatke ukrajinske protuzračne obrane. Situacija je ozbiljna. U postrojbama ukrajinske vojske već neko vrijeme možemo vidjeti maloljetnike, starce, žene, pa čak i trudnice. Svakodnevno po ulicama ukrajinskih gradova regruteri hvataju građane da im uruče poziv za mobilizaciju, a neke i odmah odvode sa sobom. Već sada je vojska naručila 50.000 ženskih uniformi. Zelenski je obznanio pripremu zakona o općoj mobilizaciji kojem bi se regrutiralo dodatnih 500.000 vojnika. Iako bi Ukrajina mogla prisilno unovačiti još nekoliko stotina tisuća vojnika iz preostalog stanovništva, transformacija tih ljudi u ozbiljnu vojsku zahtijevala bi 1 do 2 godine obuke, što nije realno, jer je na frontovima već sada velik nedostatak vojnika. To potrebno vrijeme Ukrajina nema, jer ruska vojska konstantno napada i ne daje Ukrajinskoj da dođe do daha. Mnogi ljudi koji sada služe u ukrajinskoj vojsci jedva da su prošli ikakav ozbiljni trening. Odbjegli Arestović, bivši strateški komunikacijski savjetnik Zelenskog, pozvao je narod Ukrajine da prosvjedima sruši ukrajinsku vlast. A ako rušenje ne uspije, barem će izbjeći mobilizaciju, jer režim ne bi nikada naravno naoružao one koji su ga htjeli srušiti. Ukrajini nedostaje novaca, ljudstva i oružja. Američki Wall Street Journal nedavno je iznio podatak da ukrajinska vojska sada dnevno troši 2000 granata, dok ruska vojska dnevno koristi čak 10.000. Unatoč pompozno najavljivanom programu 1.000.000 granata za Ukrajinu iz Europe, komesar za vanjske poslove Borrell priznao je da je poslano tek 300.000 granata umjesto najavljivanih 1.000.000. Proizvodni kapaciteti zapada povećavaju se, ali jako sporo. Zrakoplovi F-16 nikako da dođu, nešto tenkova Abrams kažu da je isporučeno, ali nitko ih na frontu još nije vidio. Prijedlog Bijele kuće od pomoći financijske od $50 milijardi za Ukrajinu blokirao je Američki kongres. Ovdje u Europi Mađarska je isto tako blokirala sredstva u iznosu od 54 milijarde eura tijekom 4 godine, odnosno do kraja 7-godišnje financijske ovojnice. Ulozi su jako visoki. Ono što možda najviše boli je činjenica da je Washington Post uklonio rubriku posvećenu Ukrajini sa svoje početne stranice, što je jasan znak da je projekt Ukrajina otpisan u Washingtonu i da sada treba smanjiti štetu, odnosno damage control, kako oni to kažu. Dominantna stroj u američkoj politici su neokonzervativci ili neokonsi, koji zagovaraju beskrajni imperializam i militarizam SAD-a, a njihove izjave, stavovi i politike su doista toksične. Projekt Ukrajina doživljava neuspjeh i sada im je važno pažljivo se i polako povući kako ne bi bili povučeni na dno svi zajedno. Pogotovo u izbornoj godini u kojoj se bira američki predsjednik. Sjedinjene Američke Države, Europska unija i ostali do sada su pružili oko $200 milijardi pomoći. Koliko je toga potonulo u moru korupcije? Sjetimo se našeg Domovinskog rata i naših ratnih profitera. Sada zamislimo razmjer korupcije u Ukrajini i koliko se tamo tek ukrade. Kad ukrajinska administracija i političari shvate i prihvate da nema više podrške ni od koga, da su prepušteni na milost i nemilost Rusa, mogli bi se razbježati poput proameričke vlade u Afganistanu, čijem premijeru su ispadali koferi novaca iz helikoptera dok je panično bježao. Predsjednik Zelenski je čovjek kojeg nitko više ne treba, ni zapad jer previše zna, ni vlastita elita jer ih je doveo do poraza i do odgovornosti, ni sama Ukrajina jer je odveo u masakr, gubitak teritorija i bankrot, a svakako ne treba ni Rusima. Zelenski, konačni pad.